Prošli ponedjeljak obilježen je kao Dan zaštite ozonskog omotača i tom prigodom u Zagrebu su se okupili stručnjaci koji su razgovarali o ovoj temi, ali i još šire o svemu tome, između ostalog i o zelenom i održivom zdravstvu. Što to znači, kako klimatske promjene utječu na zdravlje svih nas, kako svi mi možemo malenim koracima doprinijeti da i zdravstvo bude zelenije i održivije, kako to sustav treba učiniti. O svemu tome govorit ćemo s našim jutrošnjim gostima. S nama je Anita Bujanić, magistra farmacije, osnivačica i voditeljica Health Huba. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Stigla nam je i Antonija Margeta, savjetnica ministra zdravstva. Dobro jutro. Dobro jutro. A tu nam je gospodin Ino Protrka, specijalist obiteljske medicine, ravnatelj Doma zdravlja Zagreb centar. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro. A možda prvo pitanje, zašto je ta tema klime i događaja što se zbivaju u klimi i zelena transformacija sada na dnevnom redu i naših zdravstvenih djelatnika? Evo, upravo je gospodin Vakula dao jedan jako dobar šlagvort. Sjetila sam se kampanja za prevenciju melanoma gdje se upravo govorilo o utjecaju UV omotača, odnosno UV zraka i ozonskog omotača na incidenciju raka kože. Nikad nije bilo naglašenije povezanost zdravlja i klime kada uzmemo u obzir sve češće požare, poplave, zagađenje zraka. Vidjeli smo medijske napise o česticama, pustinski pijesak u zraku i slično. I samim time preporuke HZZ-a kako tada moramo voditi računa da djeca ili pacijenti koji boluju od kroničnih bolesti, dišnih tegoba, koji imaju KOPB, astmu ili slično, ne bi trebali boraviti u tom periodu na zraku. Tada smo postali svjesni koliko zapravo klima ima veze sa zdravljem. Mi smo danas ovdje da predstavimo jednu globalnu inicijativu koja je došla od London School of Economics, Partnership for Health, Sustainability and Resilience, koja je nastala nakon COVID-a. Pokazalo se da su klimatske promjene uzrokovale sumarno preko 13 milijuna smrti. Dakle, izravno ili neizravno su utjecale, što je gotovo dvostruko više od mortaliteta uzrokovanog COVID-om i to pokazuje da je vrijeme zapravo za reagiranje. S druge strane, kako klima utječe na zdravlje, jednako tako i zdravstvo utječe na klimu, ali možemo se kasnije dotaknuti toga. Dakle, osvijestili smo ideju toga da klima itekako utječe na naše zdravlje i sad to moramo spustiti u realitet, prvo nekako u sustavu, a onda i u praksi. Pa evo, što Hrvatska sustavno, kako Hrvatska generalno razmišlja o ovome? U čemu smo možda već sada dobri na tom području? Pa evo, Nacionalna razvojna strategija do 2030. godine predviđa snažne iskorake na području zelene i digitalne tranzicije. S tim u vezi, evo, zbilja smo ponosni na činjenicu da smo već ostvarili velik uspjeh u predpristupnom procesu organizacije OECD-a. Nakon snažnog impulsa premijera Plenkovića dobili smo poziv i mi smo već zadnje 2 godine vrlo aktivni u tom području. Ovo govorim iz razloga što je visoko na agendi OECD-ovog odbora za zdravstvo upravo borba sa i sprječavanje i umanjenje štete klimatskih posljedica. S tim u vezi u zaključcima odbora za zdravstvo je hrvatski zdravstveni sustav detektiran kao visoko održiv, što smo pokazali i punu elastičnost prilikom pandemije COVID-a. S tim u vezi prepoznati su naši snažni iskoraci u području digitalnog zdravstva i tu smo osobito ponosni na našu telemedicinu. Iduće godine ćemo imati 20 godina telemedicinske djelatnosti u Republici Hrvatskoj. Možemo malo pojasniti što bi to bilo? Telemedicina dakle nudi djelatnosti poput kardiologije, radiologije, psihijatrije za izdvojena mjesta. S tim u vezi naš Hrvatski zavod za hitnu medicinu imao je tu čast prezentirati upravo članicama OECD-a, tu govorimo o 38 najrazvijenijih u svijetu, kako naša praksa dugi niz godina komplementira sustav primarne medicine, a eksponencijalni rast i korištenje telemedicinskih usluga upravo smo doživjeli tijekom pandemije. Ono što još možemo kao iskorak u digitalnom zdravstvu svakako naznačiti je nacionalni program ranog probira raka pluća. Tu je riječ o potpunosti digitalnom projektu gdje je umjetna inteligencija koja se nalazi na
klinici za plućne bolesti na Jordanovcu, sakuplja sa 32 ustanove sa područja Republike Hrvatske CT snimke pluća i rano detektira eventualne promjene na plućima. Dakle, niko ne mora javiti, to se vidi preko To je jako dobro pitanje, podataka. zato što je ovo izvrsna sinergija primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite, jer primarci, naši obiteljski liječnici, upućuju svoje pacijente na preventivne. Sad primarna medicina, tu ste vi doma. Mislim, doma ste i kod nas svih jer ste doktor obiteljske medicine. Kako primarna ta zaštita reagira na zelenu transformaciju i sve ovo što se događa u medicini? Pa mi smo, evo, kao što je baš rekla i kolegica, dosta povezani svi skupa, pa smo tako i mi bili primorani u neku ruku prikloniti se tim trendovima. Ono što mogu reći je da smo čak i prije korone krenuli sa telemedicinskim dijelom, odnosno u Domu zdravlja Zagreb centar smo bili prvi koji su počeli koristiti uputnice, dakle A5 uputnicu, dakle bez prisustva pacijenta, jer često puta se događa da je pacijent poput kurira kod nas, znači neke nalaze nosi od specijalista liječnika obiteljske, u biti to bi se moglo ići elektronskim putem. Mi smo to... Moglo bi, ali ne. To smo krenuli raditi i nadamo se da će zaživjeti tako je u cijelom sustavu i sigurni smo da hoće, jer je, kažem, neminovno. Olakšava značajno, štedi i vrijeme i novac i papire u krajnju ruku, tako da je to nešto što definitivno vidimo kao prednost, znači baš ovu sinergiju koju je kolegica spomenula između te primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene skrbi. Ono što možemo reći da se isto u Domu zdravlja radi, to je ta telemedicina gdje sa bolnicom Magdalena imamo tele-EKG, što značajno pomaže na tim dislociranim lokacijama. Ukoliko imate nekakve suspektne slučajeve gdje niste sigurni, može se u realnom vremenu konzultirati kardiologa u bolnici Magdalena i to nam stvarno značajno olakšava. On puta nekakve video veze, telefonske znači, veze, oni očita imaju realnu EKG. priliku, liječnik i sestra spoje EKG u ordinaciji, nevezano gdje može biti na otoku, a liječnik u bolnici Magdalena u izravnom vremenu vidi nalaz EKG-a i može ga očitati i onda naravno dati savjet je li potrebno reagirati hitno, odgođeno, što je potrebno u tom slučaju učiniti. Dakle, pacijent više ne mora nužno ići s tog otoka spomenutog u Zagreb na EKG, jer možda i nadamo se nije nekakva ozbiljna situacija. Jasno. Imamo lijepih primjera već u Hrvatskoj kao što je Zabok, Zadar, ali ajmo prvo možda vidjeti koji su nam neki svjetski uzori, gdje bi htjeli mi biti u ovoj priči. Da, i što znači ti lideri zelene tranzicije u medicini? Pa evo, kao što su i doktor Protrka i gospođa Margeta rekli, možda da gledateljima samo pojasnimo kakva je uopće veza digitalizacije sa zelenim. Dakle, postavlja se prvo pitanje šta to ima veze. Naime, dokazalo se da upravo uvođenje digitalizacije na neki način smanjuje prije svega potrebu odlaska pacijenata, pravovremenu intervenciju što smanjuje hospitalizacije pacijenata, potrebu papira, bolju učinkovitost i održivost zdravstvenog sustava u prijevodu, evo na primjeru Španjolske, kada ste već pitali imamo li neke primjere, oni su radili koristeći AI, dakle umjetnu inteligenciju i digitalne alate, su uspjeli kod zatajanja srca, ranog praćenja pacijenta, smanjiti detekciju, odnosno dijagnostiku zatajanja srca sa 12 mjeseci na 6 tjedana i izračunali su kako je ušteda zapravo emisije CO2 za tog pacijenta koji bi bio u bolnici, koji bi generirao bolnički otpad, koji bi koristio medicinske procedure, dijagnostiku, općenito, dakle, pogon bolnički, kako je ušteđeno gotovo 8 kg CO2 emisija. I pomoglo se pacijentu na vrijeme. To je prije svega najvažnije, ali hoću reći koliko se zaista stavlja u kontekst da ne samo da poboljšava ishode za samog pacijenta, dakle sa 12 mjeseci na 6 tjedana, nego apsolutno utječe i na dobrobit i sustava, zajednice, pojedinca. I možda evo da kažemo da upravo na tragu te inicijative PHSSR, OECD-a, dakle pristupanja OECD-u sa nacionalnim planom otpornosti i oporavka, nekako kao da imamo svi kolektivni taj vjetar u leđa, da shvatimo koliko su važne nove zelene tehnologije, digitalizacija i imamo evo primjere jako lijepih praksi kod nas. Dobro, i sad ti solarni paneli recimo ili nešto tako. Aplicirali ste za njih? Točno, znači ljudi misle često da je Mislim, dom vi ste zdravlja... na puno lokacija, taj dom zdravlja nije samo na jednoj u Runjaninovoj gdje moram ja sad posle emisije, nego... Sačekat ću vas. Dobro. Ljudi misle često da je Dom zdravlja Zagreb centar jedna lokacija. Stvarno mi imamo preko 60 lokacija i samim time naravno da jako učestvujemo u tom onečišćenju u cijeloj priči, tako da smo krenuli prije 3 godine aplikacijom na brojne europske projekte, tako da trenutno jedva čekamo da krene naša najveća zgrada u Sigetu koja je preko 9000 kvadrata i koja je de facto jedina bolnica
u Novom Zagrebu sa skoro 150.000 pacijenata da krene u tu termoenergetsku obnovu. Dakle, bit će zamijenjeni svi prozori, vrata, fasada, krovovi, postavljene nove instalacije i tako dalje, što bi trebalo dovesti do toga da se preko 50% energije štedi, a da se preko 75% energije stvara, znači da je samo obnovljivo, da se stvara u samom domu zdravlja. Tako da je to ideja koju ćemo kasnije, prijavili smo tu i dom zdravlja u Dugavama, dom zdravlja na Savici i tako dalje, tako da je ideja širiti tu transformaciju na sve naše zgrade. Teško je, naravno da ćemo svih 60 pokriti. Čekaj, na Vlovčici je vaša isto? Nije. Centar u Novom Zagrebu, kako sad to centar? To je tako. Ali ćemo imati veliku nacionalnu dječju bolnicu, evo možda gospođa Margeta. Evo kratko imamo. Evo samo da kažem, nacionalnim programom otpornosti i oporavka su upravo na području telemedicine kroz 2 projekta snažni iskoraci. To su telekordis i teletransfuzija. Dakle, da je za 40 izmještenih domova zdravlja u ruralnim područjima, otočnim područjima osigurana medicinska oprema kako bi se kardiološki bolesnici mogli pratiti sustavno, znači bez dolaska specijalistu. Tu, dakle, kao prvo ono što ste vi ranije rekli, pratimo pacijenta na vrijeme, ali smanjujemo ugljični otisak. Što se tiče solarnih iskoraka, kako je rekao i ravnatelj Protrka, imamo krasne primjere već Zabočke, Zadarske, Karlovačke bolnice koji su već krenuli sa zelenom pričom. A i ova nacionalna dječja bolnica? Nacionalna dječja bolnica, to je projekt kojemu se svi jako veselimo. Evo već u drugom mandatu ministra Beroša. Sada se konačno vide konkretni, za javnost konkretni koraci. Idejni projekt je predstavljen. Riječ je o prvoj Carbon Zero bolnici na prostorima Europske unije. Što to u naravi znači? 84% energetskih potreba bolničkog sustava bit će upravo iz obnovljivih izvora, geotermalnih izvora koji se nalaze na lokaciji Blato, ali i fotočelija. Tako da evo, tome se veselimo kao perjanici tog zelenog i digitalnog zaokreta. Baš vi ste nam istaknuli kako vam je ovo prvi ovakav nastup, kako se jako plašite, no s obzirom koliko je tema aktualna, sigurna sam da neće biti posljednji, još ćemo mnogo govoriti o ovoj temi. Hvala vam na današnjem dolasku u našu emisiju. Hvala lijepa.